Fakultet elektrotehnike, računarstva i Fakultet strojarstva i brodogradnje Sveučilišta u Zagrebu u suradnji s gradom Šibenikom osnovali su jedinstveni studij energetske učinkovitosti i obnovljivih izvora u Šibeniku. Riječ je o studiju budućnosti, kako ga mnogi već sad nazivaju, koji će na jesen ove godine primati prve studente. Na jednom mjestu na Šibenskom studiju energetike bit će objedinjena znanje vještine gospodarenja energijom, primjene obnovljivih izvora energije i razvoja domaćeg energetskog potencijala. Upravljanje energijom i uopće područje energije, sektorne energije, je krucijalno pitanje opstanka čovečanstva. Ovaj studij je jedinstveni studij u Hrvatskoj, a ja bih rekao i šire, u jugoistočnoj Europi. On je jedan moderno koncipirani studij i on će posto sigurno dati jedan impuls razvoju gospodarstva u gradu Šibeniku i u Šibensko-kninskoj županiji, a opet mogu bih reći i šire. Ovaj studij energetske učinkovitosti obnovljivih izvora poseban je po tome što spaja zapravo dvije discipline u tehničkom području. Znači, ono što mi pokrivamo na FER-u, a to je elektrotehnika, dijelom računarstvo i informacijska i komunikacijska tehnologija, po čemu je i FER prepoznatljiv i možemo reći najbolji u Hrvatskoj. I ono također što je sa strane strojarstva, Fakulteta strojarstva i brodogradnje, njihova, znači, kompetencije, njihove ekspertize u području strojarstva i brodogradnje. Budući studenti mogu očekivati da će dobiti sva potrebna znanja iz mjera provođenja energetske učinkovitosti, kao također i znanja iz tehnologija i postrojenja za iskorištavanje obnovljivih energetskih izvora. Recimo, to će biti znanja kad su u pitanju mjere energetske učinkovitosti, recimo poboljšanja energetske učinkovitosti u zgradarstvu, zatim također u različitim industrijskim procesima. A što se tiče postrojenja za pretvorbu obnovljivih energetskih izvora, recimo to su znanja iz područja vjetroelektrana, zatim iz malih hidroelektrana, zatim iz solarnih elektrana. To je vrlo aktualna tema koja zapravo će Šibeniku dati jednu izuzetno veliku, novu, dodanu vrijednost. Tako nešto se događa u jednom gradu, recimo kao Šibenik ili da je neka druga sredina, svejedno možda jednom u 50 godina, čak i više. I Šibenik će iskoračiti u neke nove vrijednosti sa tim studijem i sa načinom života koji će se pokrenuti kad je u pitanju i edukacija i istraživanje, a i suradnja sa gospodarstvom, jer ovaj projekt nezamisliv je bez povezanosti i politike i industrije i visokoškolske ustanove. Sama ideja studija, pazite, ona dolazi iz Šibenika. To Šibenčani su osmislili točno što misle da im je najpametnije. Sad govorim o energetici, ali tu je i marikultura, tu je i ekologija i apsolutno je to prepoznato što se tiče Zagreba i nije bilo dileme da li da im tu pomogne. Ideju o pokretanju studija energetike dobio sam nakon što sam se vratio sa jednog studijskog putovanja u Izraelu i spoznao sam da Hrvatska je potpisnica energetske povelje, a to je 20-20-20% do 2020. godine, znači moramo uštediti 20% energije iz klasičnih izvora, moramo isto tako smanjiti stakleničke plinove za 20% i isto tako uključiti se 20% u proizvodnju električne energije iz obnovljivih izvora energije. Spoznao sam da Hrvatska, nažalost, u tom vremenu apsolutno ne postoji ni jedan studij, niti fakultet, niti koje se učište, koje školuje takve kadrove. Grad Šibenik osigurao je za studij energetske učinkovitosti i obnovljivih izvora energije prostor u Inavis centru, te sufinancirao radove na uređenju predavaonica i opremanju laboratorija, a u proračunu je predviđena i stavka za sufinanciranje troškova izvođenja nastave. Šibenik se je probudio i Šibenik je grad mladih ljudi, jer vam bez mladih ljudi ne bi mogli ni govoriti o tom buđenju. Šta time podrazumijevamo? Želimo da ti mladi ljudi mogu se školovati i na kraju naći radno mjesto u ovom gradu. I zbog toga je ova priča o sveučilišnim studijima toliko značajna. Sve ovo što radimo ima samo jedan cilj,
da u jesen, dakle negdje početkom listopada kad počne nastava, da imamo dovoljno studenata. Šibenski maturanti iskazali su veliki interes za studij energetske učinkovitosti i obnovljivih izvora. Kroz posljednjih par godina Šibenik postaje sve otvoreniji za mlade i ovaj studij je pokazatelj toga, jer za svaki grad je bitno imati sveučilišni studij i sa Šibenik to dobija ovim studijem energetske učinkovitosti. Ja ću ovaj faks prijaviti zbog toga što je to jedno od perspektivnijih područja i smatram da će se to razvijati kroz narednih par godina. Maturantici Josip Irak, šibenski je studij prvi izbor. Studij energetike je moj prvi izbor s obzirom da u svijetu raste potražnja za energijom, pa samim time i potražnja za stručnjacima na tom području. Zato mislim da je ovo odličan izbor za sve mlade. Osnivajući ovaj studij, FER i FSB na umu su imali obrazovati kadrove koji će lako pronaći zaposlenje u tehnički orijentiranom poduzetništvu i to putem suradnje s vodećim stručnjacima u gospodarstvu i javnoj upravi. Studij energetske učinkovitosti u Šibeniku nam je jako interesantan iz razloga što se firma počinje sve više i više usmjeravati ne samo na core biznisa, to je proizvodnja robotiziranih sustava, već proizvodnja i razvoj hibridnih sustava. Nekako kontinuirano koketiramo sa hidrocentralama, sa električnim automobilima i sami znate da smo između ostalog, bez obzira što nam to nije core biznis, ali smo razvili prvi hrvatski električni auto, tako da definitivno vidimo blisku suradnju sa fakultetom. Implementiraju se znači sve nove tehnologije koje postoje na tržištu, neke stvari ne stavljamo najnovije u smislu dok još nisu provjerene, ne znamo točno šta je, ali pratimo ih, firma nas šalje na razne sajmove, potiče edukacije i tako dalje. Tako da što se tog tiče pratimo sve nove tehnologije. Prve studente studij energetske učinkovitosti i obnovljivih izvora primit će u rujnu ove godine. Upisat će se prvih 50 studenata koji će nakon završene treće godine steći zvanje sveučilišni prvostupnik, prvostupnica, inženjer, inženjerka energetskih tehnologija.